većina oko raspodjela odbora, jer je ideja da na konstituirajućoj sjednici se zapravo konstituiraju svi odbori. Tako da imamo radna tijela koja će biti spremna za sljedeću radnu sjednicu skupštine koja će biti nekad u srpnju. Prva sjednica konstituirajuća će biti na Velesajmu, onda se seli ovdje? Prvo će biti konstituirajuća, da, sjednica na Velesajmu, budući da ovdje radovi još uvijek traju, ali je ideja negdje, da onda radna sjednica u srpnju bude ovdje. Do tada bi trebali, nadam se, završiti ovdje radovi. A sa Ivanom Račanom danas niste nijeći? Ne, jesmo, naravno. Komunicirali smo oko nekih stvari, razgovori... Mislim o koaliciji? Da, razgovori uvijek traju i dalje se vode, mi idu dobro, tako da sve će to biti okej. Okay.